a u povodu 18. obljetnice osnutka legendarne 108. brigade Zbora narodne garde i u spomen na sve poginule, umrle i nestale pripadnike brigade, jučer je održan ultramaraton 108 km za 108. Start ultramaratona s 27 trkača bio je s mjesta masovne grobnice na Ovčari, a trčalo se kroz Borovo, Nuštar, Vinkovce, Vođince, Strizivojnu, Vrpolje, Donje Andrijevce, Garčin i sve do cilja na Korzu u Slavonskom Brodu. Na cilju su sudionici utrke kod spomenika poginulim braniteljima položili vijence i upalili svijeće. Na ultramaratonu su nastupili trkači iz Zagreba, Rijeke, Osijeka, Slavonskog Broda, Đakova i Požege, a cijelu dionicu uspio je prijeći i Brođanin Mato Mikajević, jedini natjecatelj u invalidskim kolicima. Kad smo krenuli, išlo je, sve je dobro krenulo, dobro je krenulo, ide. I ajde, kad smo došli do Strizivojne, ja sam mislio prije Mikanovaca, ajde malo ću stati. Ajde, dobro, rekao, ajde idemo, dečki su super bili, idemo sa njima. I došli smo do Strizivojne, rekao, sad ću stati malo, ne, dosta. Kad sam ja čuo na razglasu da ovaj spominje moje ime, prvi puta u Slavonskom Brodu da neko spomene invalida 100% koji ide. E, došlo mi je da zaplačem. I rekao sam, idem do kraja, pa dokle budemo vidjeti. I evo, izdržao sam uz naše dečke, koji su trčali, isto su izdržali koji ja, jer tempo je bio ubitačan po ovoj vrućini iz Parini da se trči. Nemoguće. Odbor su osnovali Bratce, to je ova brodska udruga, i u suštini sva organizacija leži na njima. Mi smo više onako jedna dobra tehnička potpora. Meni je čast što su me pozvali uopće da se pridružim i ja to svim srcem radim. Posebno je to simbolično za mene, vidjeli ste ovog sada gospodina Mikajevića koji je bio pripadnik 3. gardijske brigade, čiji sam ja zapovjednik također bio. Ova trka je za mene vrhunac mojih društvenih djelatnosti i nadam se da ću imati priliku iduće godine dati svoj skromni doprinos onako kako bude mogao i znao. Jer ovo je strašno civiliziran evropski način da se obilježe ratne uspomene. Što se tiče ovoga broja sudionika, krenulo je prije 4 godine i bilo je samo 6 trkača koji su to istrčali. Bilo je manje medijski pokriveno, evo, prepoznali smo to da bi trebalo stvarno dići na višu razinu i lijepo je ovo vidjeti i nas na stazi, nas 27, a i ovdje mnoštvo, teško je sad procijeniti koliko je to bilo ljudi da čuju i vide ovo što smo mi napravili.